Valja nisu, dragi gledatelji, lijep pozdrav. Evo vidite, kratki video bit će, vidite naslov, arapski zapisi. Se vjerovatno pitate o čem se radi. Ukratko ću objasniti jedan istini događaj. Davne 1988. godine, ja sam imao 14 godina, bili su ljetni praznici, oni školski, dugi kraj školske godine i jedno igralište tamo u selu, moje selo u Slavoniji gdje sam živio, bilo općina, bilo igralište, malo i veliko, za mali i veliki nogomet, i onda je tu blizu društveni dom i tako, gdje se ne zabave i tako, znate. Kako smo igrali